Ko nam to kija? Saki nam kija? Čaki moj. Gdje je Sara? Ajde Sara, kako se smije Saki? Kako se smije? Saki, gdje si mila? Gdje si mila? Gdje je Sarica? Ja znam da je snimio, znam da nešto Vidi Taju, gdje je Taja, već? Vidi, gdje je Taja? Gdje je Taja? Ovdje je mama. Tu je mama. A gdje je Sara? Gdje je Saki, moj Saki, ljubav mala? Gdje je Saki? A evo ga i Taja. Taja voli Saru. Da, voli Saru. Ajde. Taja ljubi Saru. Gdje si Saki? Gdje si Saki? Gdje si mila? Ma gdje si ljubavi? Gdje je Sara? Gdje? Gdje Saki? Gdje? A gleda ono.